Biblija je, to ćemo se svi složiti, najčitanija i najprevođenija knjiga. Ona sadrži 73 knjige, 46 knjiga je Starog zavjeta, 27 knjiga je u Novom zavjetu. Ali što je nama Biblija? Jedno pitanje, a mnogo odgovora. Biblija je, složit ćemo se svi, povijesni dokument jednog vremena i jednog prostora. Biblija je izvor judeokršćanske kulture i filozofije. Biblija je svakako i književnost, odnosno književno djelo. Biblija je inspiracija književnicima, pjesnicima, kiparima, slikarima, filmskim umjetnicima, jer im je bila povod za njihova velebna djela. Ne možemo zamisliti umjetnost bez biblijskih likova, niti možemo zamisliti vizuru krajolika bez biblijskih tema. Biblija bih dodala svakako da je iskrena knjiga, jer progovara, nikoga ne uljepšava, progovara i o dobrim i o lošim manama pojedinog čovjeka. Za vjernike Biblija je sveta knjiga, Božja poruka, odnosno Božja oporuka, a rekla bih da je Biblija i knjiga odnosa, jer proučava i govori o odnosima između čovjeka i između čovjeka i Boga. Sad bi još dodala da je Biblija i knjiga s ključem, jer u njezinim se živim tekstovima svatko može naći, i vjernik, i agnostik, i nevjernik. Svako može pronaći neku misao za sebe, čak i na osobnoj razini. Budući da sam cijeli vijek, radni vijek provela u zdravstvu, nekako mi je bilo logično da danas Bibliju otvorimo s ključem baš zdravlja i bolesti i da vidimo što Biblija govori o zdravlju i o bolesti i koje bolesti opisuje. I nemalo sam se iznenadila kad sam otkrila da Biblija definira zdravlje kao tjelesno, duševno i socijalno blagostanje, snagu i izdržljivost, dugi život i skladan odnos s bližnjima i s Bogom. A što je to nego definicija zdravlja koju je dala Svjetska zdravstvena organizacija na svojoj skupštini koju je predsjedao Andrija Štampar? Ta definicija Svjetske zdravstvene organizacije kaže da je zdravlje stanje potpunog tjelesnog, duševnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsutnost bolesti i iznemoglosti. Dakle, definicija Svjetske zdravstvene organizacije obuhvatila je tjelesnu, duševnu i socijalnu dimenziju zdravlja, a izostavila je duhovnu dimenziju toga složenog pojma. Drevnim Hebrejima zdravlje je bilo izuzetno važno. To potvrđuje činjenica da su se pri susretanju pozdravljali sa zdravo, da su pritom propitivali jedni druge o zdravlju njihovih članova obitelji, prvenstveno starijih i djece, i da su pisma završavali da ste zdravo. Mi smo danas nekako izostavili i zaboravili na taj pozdrav. Za očuvanje zdravlja drevni Hebreji primjenjivali su preventivne mjere. Na koji način su se brinuli da održe zdravlje? Pa higijenskim mjerama, pranjem ruku, nogu, obrezivanjem dječaka, higijenom živežnih namirnica, umjerenosti u jelu, zabranom konzumacije nečistih životinja, odricanje od opojnih pića, izolirali su bolesnike, znači znali su za pojam karantene. Moramo se sjetiti da je to bilo razdoblje između
1700. i 1300. godine prije Krista, kad je u Levitskom zakonniku baš zapisano da se bolesnici koji imaju zarazne bolesti i kožne bolesti moraju izolirati u karanteni. Znači ovo što mi danas slušamo da je karantena potječe iz srednjeg vijeka, to u biti nije točno, potječe iz tih drevnih biblijskih vremena. I dodala bih svakako jedan dan tjednog odmora. Važan je i za tjelesno i za duševno zdravlje. Toga dana čovjek se odmara od materijalnih stvari i potpuno se posvećuje Bogu. Sad bi bilo zanimljivo vidjeti koje bolesti su drevni Hebreji poznavali. Oni su poznavali 30 tjelesnih bolesti koje bismo mi sa današnjim znanjem mogli svrstati u nekoliko skupina. To su kožne bolesti, spolne bolesti, zarazne bolesti, bolesti očiju, crijeva, bolesti krvno-žilnog sustava i bolesti kostiju. Opisivali su sljepoću, nijemost, gluhoću, sunčanicu, oduzetost, pijanstvo. I tome su dodavali još neizlječive bolesti čovjekove duše, kao što su ludost, mjesečarenje, osjećaj usamljenosti i odbačenosti, pohlepu, lakomost i oholost. Bolesti koje nisu znali protumačiti pripisivali su djelovanje zloduha, zlih duhova. Čovjek je izgubio duševno, a potom i duhovno zdravlje kad se svjesno ogriješio o Božje zakone, kad je poželio preuzeti Božju ulogu i kad je poremetio odnos sa bližnjima, automatski je poremetio i odnos prema Bogu. I sad bismo mogli govoriti o metaforičkom smislu bolesti. Mogli bismo čak reći da je u metaforički, bolestan čovjek je duhovno slijep, duhovno gluh i nijem. Takav čovjek ne vidi Boga, ne čuje ga i ne razumije što mu Bog govori. Budući da je cilj Starog zavjeta bio odgojiti čovjeka i narod, a cilj Novog zavjeta je bio da se preko Isusa Krista upozna mesijansko Božje djelovanje, u Starom zavjetu bolest je bila kazna za krivnju, kazna za grijeh. A u Novom zavjetu bolest je opomena za prolaznost života. I sad se svakako možemo pitati, ako je bolest kazna za grijeh, kazna za neko učinjeno zlo, a kako onda oboljevaju i pate pravednici? Zašto je pravednik Job tako silno patio? Odgovor na to teško pitanje daje teološka interpretacija bolesti i patnje, koje onda teolozi smatraju da su bolest i patnja sredstvo duhovnog pročišćenja. Patnja je kušnja za čovjeka, provjera hoće li unatoč svim nedaćama čovjek ostati na putu pravednosti. Kroz patnju čovjek upoznaje sam sebe, jača se, spoznaje domete svoje izdržljivosti. Kroz patnju čovjek se prisnije obraća Bogu, žali se, jadikuje iz dubine duše, sasvim iskreno. I takvog pravednika, patnika, Bog će sigurno uslišiti. Ako se na kraju sada vratimo simboličkom novozavjetnom značenju bolesti, bolest u Novom zavjetu postaje prigoda za obraćenje. Svjestan otuđenosti, čovjek se treba obratiti Isusu koji iscjeljuje. On iscjeljuje i dušu i duh čovjeka.
čovjek bolesna duha, potreban je, potrebit je Božje Isusove riječi, potrebna mu je Isusova riječ da se izliječi. Ako se sad prisjetimo one čarobne rečenice Isusove, vjera te tvoja spasila, to je znači formula. Čovjek treba biti uvjeren u to da će ga Isusova riječ u tom duhovnom smislu izliječiti. Nakon toga čovjek ponovno čuje Božju riječ, osjeća Božje djelovanje u svom životu. U teološkom smislu možemo reći da je takav čovjek duhovno zdrav.